Ured za informiranje Europskog parlamenta u Republici Hrvatskoj i Hrvatski sabor dodijelio je nagradu Europski građanin humanitarnoj udruzi Fra Mladen Hrkač. Humanitarna udruga osnovana je 2012. godine u Zagrebu te pomaže osobama sa zdravstvenim poteškoćama i njihovim obiteljima koje dolaze u Zagreb na liječenje. Pružanje pomoći ogleda se u vidu osiguranja smještaja, prehrane i sufinanciranja troškova prijevoza. Osjećamo se sretno, ponosno, ispunjeno. Nismo očekivali ni ovu ni bilo koju drugu nagradu, jer ovo što radimo, radimo isključivo iz jedne jedine želje da pomognemo čovjeku. Nagrada će doći sa samoga neba, od dragoga Boga, za sve nas koji činimo dobra djela i koji pomažemo ljudima u nevolji. Europski parlament od 2008. svake godine dodjeljuje nagradu Europski građanin kao priznanje za iznimna postignuća, za promicanje boljeg uzajamnog razumijevanja i jače povezanosti građana, država članica ili olakšavanje prekogranične ili transnacionalne suradnje unutar Europske unije. Mislim da je to jedno priznanje jednoj humanitarnoj udruzi koja promiče upravo bolje razumijevanje i suradnju naših ljudi s jedne i s druge strane granice Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, izlazi u susret ljudima koji dolaze na liječenje u Zagreb, a nemaju sredstva za boravak ili za potrebnu njegu. I mislim da je upravo taj duh solidarnosti u samim temeljima Europske unije i upravo zbog toga su oni zaslužili ovu nagradu europskog građanina. Humanitarna udruga Fra Mladen Hrkač želi nastaviti ono što je Fra Mladenu Hrkaču bilo toliko na srcu, pomoći onima kojima je to najpotrebnije i ne dopustiti da i jedna majka više ide spavati gladna i usamljena, pritisnuta brigom za svoje bolesno dijete ili člana obitelji.